Akcenat reči sa ijekavskim izgovorom. U našem književnom jeziku postoje dva izgovora, ekavski i ijekavski. Oni su posledica razvoja našeg jezika. U stvari, različite zamene nekadašnjeg vokala, koji nazivamo jat. Izgovor mu je bio između e i i. Razlike između ekavskog i ijekavskog izgovora postaće nam jasne kad pročitamo i analiziramo ijekavski tekst. Ovog puta to je odlomak iz Ćopićeve bašte Sljezove boje, iz njegovog pisma upućenog književniku Zijedi Zdareviću. Umnožavaju se po svijetu crni konji i crni konjanici, noćni i dnevni vampiri, a ja sjedim nad svojim rukopisima i pričam o jednoj bašti Sljezove boje, o dobrim starcima i zanesenim dječacima. Gnjuram se u dim rata i nalazim surove bojovnike, golubijeg srca. Prije nego me odvedu, žurim da ispričam zlatnu bajku o ljudima. Njeno su mi sjeme posijali u srce još u djetinjstvu i ono bez prestanka niče, cvjeta i obnavlja se. Pržile su ga mnoge strahote kroz koje sam prolazio, ali korijen je ostajao životvoran i neuništiv i pod sunce ponovo isturao svoju nejačku zelenu klicu, svoj barjak. Rušio se na njega oklop tenkova, a štitio ga i sačuvao prijateljski povijen ljudski dlan. Iz odlomka ćemo izdvojiti i ijekavske reči, rasporediti ih po grupama i uporediti sa odgovarajućim ekavskim oblicima. Prva grupa. Sjedim, sedim. Sljezove, slezove. Dječacima, dečacima. Sjeme, seme. Posijali, posejali. Djetinjstvu, detinjstvu. Cvjeta, cveta. Druga grupa. Prije, pre. Cvjetu, svijetu, svetu. Treća grupa. Korijen, koren. Poređenjem ekavskih i ijekavskih oblika iz ove tri grupe primjera dolazimo do sljedećih zaključaka. Prvo, nekadašnji glas jat dao je u ekavskom izgovoru vokal e i u kratkim i u dugim slogovima. Seme, pre, a u ijekavskom izgovoru kratko jat je dalo jednosložno je, sjeme, a dugo dvosložno ije, prije. Znači da prema ekavskom kratkom e stoji i ekavsko je, seme, sjeme, dok ekavskom dugom e odgovara i ekavsko ije, pre, prije. Drugo, u kratkim slogovima akcenat je isti u ekavskom i ekavskom izgovoru. Seme, sjeme, sedim, sjedim, dečacima, dječacima. Tako je i onda kad je u ijekavskom i posajali, posijali. Treće, kad je u ijekavskom dugosilazni akcenat na vokalu e, dakle e, u ijekavskom je ije. Pre, prije. Četvrto, kad je u ijekavskom dugouzlazni akcenat na vokalu e, znači e, u ijekavskom je ije ili ije, svetu, svijetu ili svijetu. Nekad se smatralo pravilnim samo ije, svijetu, ali je danas mnogo raširenije ije, svijetu, pa ćemo ga i mi u tekstovima beležiti i izgovarati.
peto, prema neakcentovanom dugom e u ekavskom stoji i ekavsko ije. Koren, korijen. U ijekavskom izgovoru ponekad se javlja je u dugim slogovima mjesto očekivanog ije. Naprimjer, u genitivu množine nekih imenica. Medvjeda. Nije medvijeda. U ekavskom je također dugo e. Medveda. Ovakvi slučajevi smatraju se u književnom jeziku normalnim. Međutim, često se i kod ijekavaca i kod ekavaca svako dvosložno ije izgovara kao jednosložno je. Mješa, mješati, uvijek. Takav izgovor se ne prihvata u književnom jeziku, pa je jedino ispravno miješa, miješati, miješati, uvijek. Vežbe. Kompletirajte ekavsko i ekavske parove. Pevati. Deca. Video. Beležiti. Leto. Pevati. Pjevati. Deca. Djeca. Video. Vidio. Beležiti. Bilježiti. Leto. Ljeto. Lep. Lepa. Cvet. Na cvetu. Lep, lijep. Lepa, lijepa. Cvet, cvijet. Na cvetu, na cvijetu. Nesvest. Zamenim. Nesvest, nesvijest. Zamenim, zamijenim. U prvom delu svoga stvaralaštva Ivo Andrić je pisao i ijekavski. Sljedeći odlomak je uzet iz njegovog romana Na Drini ćuprija, koji je napisan ijekavski. Načinite i ijekavsku verziju teksta. Abida ga je besneo. Peklo ga je da se može naći neko ko se usuđuje da i pored njegove poslovične strogosti, koju je on negovao kao naročit predmet svoga ponosa, preduzme nešto protiv njegovog dela i njegovih namera. Isto tako gadio mu se ovaj narod, i to muslimani kao i hrišćani, koji je spor i nevešt u poslu, ali brz na podsmeh i nipodaštavanje. I tako dobro ume da nađe podrugljivu i razornu reč za sve što ne shvata ili ne ume da uradi. Abida ga je bjesnio. Peklo ga je da se može naći neko ko se usuđuje da i pored njegove poslovične strogosti, koju je on njegovao kao naročit predmet svog ponosa, preduzme nešto protiv njegovog dijela i njegovih namjera. Isto tako gadio mu se ovaj narod, i to muslimani kao i hrišćani, koji je spor i nevješt u poslu, ali brz na podsmijeh i nipodaštavanje. I tako dobro umije da nađe podrugljivu i razornu riječ za sve što ne shvata ili ne umije da uradi.